Što kada posjetitelj dođe na vašu web stranicu? U tome leži njen uspjeh. Web dizajn je sve u izgradnji vizualne hijerarhije s prioritetnim porukama. Ima stvari koje želimo da se vide i koje želimo reći. To je posao web stranice. Zadatak svake stranice je voditi posjetitelje kroz stranicu s ozbiljnim porukama, da bi oni stekli više povjerenja, da vide više dokaza i da ih sve uputi na to da učine neku radnju na nju. Web stranica mora izgledati lijepo, ali ima jako puno posla da ona bude uspješna. Na primjer, da bude pronađena i rangirana na internet tražilicama. Mora biti optimizirana za konverziju, da učini posjetitelje izgledima, odnosno potencijalnim kupcima. Mora biti produžena ruka vašeg brenda, prenoseći njegov glas, ton i priču. Mi u marketingu za sve o tome mislimo svaki dan. Da web stranica bude ona stranica koja priča vašu priču i dovodi do više